kontekstu obiteljskog smještaja, top interijer podrazumijeva prostor koji gostima pruža vrhunsko iskustvo, bilo kroz kvalitetu materijala, ugodan ambijent, jedinstven dizajn ili pažnju prema detaljima. Danas vama dijelimo priču o jednom takvom prostoru smještenom u Dalmatinskoj Zagori, u mjestu Radošić pokraj Sinja. Nela Foresta moderna je vila s 5 zvjezdica čija se prava vrijednost otkriva tek kada zakoračite u nju. Jednako je privlačna obiteljima s djecom, parovima u potrazi za mirom, grupama prijatelja željnima privatnosti, ali i gostima koji cijene prirodu, tišinu i aktivan odmor. Luksuz i funkcionalnost prostora oduvijek privlače specifične goste koji cijene privatnost, sigurnost i visoku razinu udobnosti. Upravo zbog toga današnja tema su top interijeri, a to je pojam koji se često koristi za opisivanje prostora ili unutrašnjeg dizajna koji kombinira visoku estetiku i eleganciju zajedno s potrebama specifične ciljne skupine gostiju. No krenimo redom. Dnevni boravak s velikim prozorima koji brišu granicu između unutarnjeg i vanjskog utjelovljuje jednostavnost podređenu udobnosti. Sve je na svom mjestu. Kauč koji zove na opuštanje, svjetlo koje mijenja karakter prostora kroz dan. Moderna kuhinja s otokom i vrhunskim aparatima predstavlja srce kuće. Ovdje se ne kuhaju samo obroci, nego uspomene. U produžetku je blagavaonica s velikim stolom, idealno mjesto okupljanja za duga jutra, obiteljske ručkove i tihe večere s pogledom na grijani bazen. Na katu se nalaze 4 elegantne spavaće sobe, pažljivo osmišljene kako bi gostu pružile osjećaj privatnosti i mira. Svaka od njih sadrži vlastitu kupaonicu te izlaz na balkon ili terasu, čime se gostima omogućuje osobni kutak za jutarnju tišinu ili večernje opuštanje s pogledom na prirodu. Uređenje soba odiše smirenošću, dominiraju prirodni tonovi, drveni detalji i taktilni materijali koji prizivaju osjećaj topline. Posteljina je visoke kvalitete, od finog pamuka i satena, što ne samo da doprinosi estetici, već pruža i vrhunsku udobnost. Kreveti su prostrani i čvrsti, madraci odabrani s posebnom pažnjom, kako bi san bio jednako kvalitetan kao i boravak tijekom dana. U sobama nema ničeg suvišnog, ali sve što treba, tu je. Rasvjeta je mekana i promišljena, stvarajući ugodu u svakom dijelu dana. Svaki prostor ima svoj karakter, ali zajednički im je osjećaj ravnoteže i nenametljivog luksusa. U prizemlju kuće nalazi se prostor koji budi dijete u svakome. Igraonica ispunjena smijehom i natjecateljskim duhom. Tu su biljar, stolni nogomet i igrača konzola, ali i dovoljno prostora da se svi ukućani bez obzira na godine prepuste zajedničkoj zabavi. To nije kutak za djecu, to je prostor za povezivanje, za večeri koje se produžuju u natjecanja, razgovore i spontane trenutke. Na vanjskom dijelu okućnice, koja se prostire na više od 5500 metara kvadratnih ograđenog terena, nalaze se vanjski fitness kutak, privatni teniski teren s reflektorima za večernju igru, te hidromasažna kada koja jednostavno zove na uživanje nakon dana ispunjenog aktivnostima. Baš sve je zamišljeno kako bi se potaklo tijelo, ali i smirilo um. Okućnica pruža potpunu privatnost i sigurnost. Idealna za obitelj s djecom koje žele bezbrižno pustiti najmlađe da istražuju i igraju se. No jednako tako, privlačna je i većim grupama prijatelja koje traže mjesto gdje mogu provoditi vrijeme zajedno, bez ometanja. Parovima i gostima koji dolaze iz gradskih sredina, ovaj prostor nudi luksuz tišine i prostora, rijetku kombinaciju koja resetira tijelo i um. Ljeti vanjski prostori žive punim plućima. Dani se provode uz grijani bazen, ručkovi se sele pod pergolu, a večeri završavaju u lounge zoni pod zvijezdama, uz čašu vina i tihe razgovore. Zimi se kuća povlači u svoju mekoću. Interijer postaje još intimniji, a hidromasažna kada s pogledom na šumu postaje omiljeno mjesto za opuštanje.
današnjeg primjera lako je zaključiti što neki smještaj čini top interijerom. To nije samo pitanje vrhunskog dizajna, to je pitanje osjećaja. Top interijer mora sadržavati elemente koji stvaraju doživljaj i biti osmišljen tako da ništa ne odvlači pažnju, ali sve pruža nezaboravno zadovoljstvo. Na kraju dolazimo do najvažnije poruke za svakog vlasnika ovakvog tipa smještaja. Ne podcjenjujte moć prostora. Top interijer ne mora biti samo skup, on mora biti dobro osmišljen. Gost ne pamti broj kvadrata, on pamti kako se osjećao. Pamti jutarnje svjetlo u sobi, teksturu drva pod prstima ili tišinu večeri uz kamin. Osmislite i vi svoj smještaj tako da on ne bude samo mjesto za noćenje, već i mjesto koje makar na nekoliko dana može postati dom.